I danas nam je zadnji dan boravka ovdje u Portugalu. I pada kiša, počela je padati kiša u biti. I ovdje si spremamo janjetinu. U koju ja trebam šibat sad u pečnicu. Uvala! Okej. Sad to je najjače, da pustimo na nam. I dakle, ko što rekoh, zadnji dan. Malo kišica sipi. I prelijepo je. Eto. O, da vidimo. Čuj koji zvukovi su to. Na brdo po ružmarin. Sa ružmarin samo oče upao. Ima i tu desno, jedan veliki žbun. Da. Pored naranče. I ružmarin. Svaka čast. Druga. Kišta. Thank you.